Ekipa, lijep pozdrav iz amerikanskih vrtova. Vrlo je važno da prije svakog treninga dobro se zagrijete, dobro razgibate i dobro dignete radnu temperaturu. Danas ćemo pokazati bazične ili osnovne vježbe s time što ćemo raditi statično, ali ćemo pokazati i sa kombinacijom dinamičnog dijela, tako da ćemo imati i nekolicinu vježbi koje odmah radimo i u zagrijavanju. Odmah krećemo s radom, širina stava je širina ramena, to je vrlo osnovno, nemojte otvarati noge prema van, širina stava je širina ramena. Krećemo, vrtimo glavu u lijevu stranu, možemo staviti ruke na pukove, krenemo na 3, fino lagano, 2, 1, ajmo. Ili bazično razgibavanje sa par dinamičnih vježbi koje možete napraviti uvijek. Zapravo trebali bi raditi svako jutro kad se probudite prije treninga. Lijepi pozdrav iz amerikanskih vrtova i zdrav život postaje navika.